Željko Klinđić, rođen 1950. godine, diplomirani inženjer elektronike i telekomunikacija, znanstvenik, istraživač, stručni specijalist informacijske tehnologije i interneta, projektant portala, web dizajner, programer, webmaster, fotograf, predavač u srednjim školama i na seminarima za mlade i još puno toga. U Domovinskom ratu kao pripadnik specijalne postrojbe Hrvatske vojske osmislilo je kako čuvati svoj grad i zajedno sa suradnicima razvio je, projektirao i proizveo sustav mjesečina, Moonshine, prve ratne robote koji su spasili živote brojnih Brođana od neprijateljskih topova skrivenih na motajici. Po završetku Domovinskog rata, kada je hrvatski internetski prostor bio prazan, nastavlja borbu za prepoznatljivost svoga grada tehnologijom i internetom. Svojim znanjem i profesionalnim radom volonterski sudjeluje i pomaže u brojnim projektima, daje veliki doprinos napretku računalnog opismenjavanja i korištenja suvremenih tehnologija, interneta, autor je brojnih stručnih, školskih, vjerskih i ostalih web stranica, sudjeluje na natjecanjima i dobitnik je velikog broja domaćih i međunarodnih priznanja i nagrada. 1999. godine razvio je sustav virtualnog prostora suradnje s dodatnim modulima za proširenje od osobnih stranica, učeničkih blogova i web publikacija za male poduzetnike, pa sve do kompleksnih portala i jednostavnih prvih sustava za e-učenje u Slavoniji i Baranji. Kao inovator, znanstvenik istraživač, prijavljena su mu 3 patenta. Kako bi zahvalili za dugogodišnji stručan i profesionalan rad, iznimne rezultate u razvoju naprednih tehnologija, internetskog stvaralaštva kao javnog dobra, entuzijazam i nesebično zalaganje kojim ostavlja neizbrisiv trag u promociji voljenog grada Slavonskog Broda, dodjeljuje se grb grada Slavonskog Broda.